A ne, vidio, bio sam u prvom redu kada se to događalo. Pa za razliku od nekih drugih političara koji u takvim situacijama pohrle među druge zastupnike pa ih se treba razdvajati i koji su spremni na šaketanje, pitaj Boga što, ja mislim da to nisu primjerene scene za Hrvatski sabor. Hrvatski sabor je mjesto gdje govorimo, Hrvatski sabor je mjesto gdje sučeljavamo svoja mišljenja, Hrvatski sabor je mjesto gdje ćemo nekad i jedni drugima dati epitete koji su, najblaže rečeno, ne baš laskavi. Ali onog trenutka kada smo prihvatili biti u Hrvatskom saboru, kada smo prihvatili biti dužnosnici, prihvatili smo i na svoj račun otrpjeti teške riječi. Prije nekoliko godina kolega Glavašević, Bauk i ja stali smo kod sunca u Bogovićevoj upravo da ukažemo na to da kao dužnosnici, kao političari, moramo biti spremni na svoj račun čuti i uvrede. Zašto? Jer je samo dan ranije Plenkovićeva vlada hapsila ljude zbog toga što se vrhovnom vođi nije svidjelo ono što govore na njegov račun. I kao što sam uvrede bio spreman trpiti tada, spreman sam ih trpiti i sada. A onima koji misle da se politika treba svoditi na osobni i fizički obračun, njima na dušu ono što su radili.